Hvala Matici slovačke osobe. Sljedeći će nam na pozornicu doći članovi Matice slovačke Ilok. Pjevačka i glazbena skupina Skuda Ljudevita Štura osnovana je u 4 skupine. Muška i ženska pjevačka skupina, dječji orkestar i orkestar Matice slovačke Ilok. Tradicijska folklorna događanja u Iloku su potrljanje Majpana s folklornim programom, folklorni program Idućko ljeto, festival solo pjevača slovačkih folklornih pjesama na brijegu uz Dunav i cjelovečernji folklor program i plešen, koji je primjerom cjelogodišnjeg rada folklorne skupine. Matica slovačka i Skup Ljudevita Štura sudjeluju u svim aktivnostima Saveza Slovaka, nastupaju na tradicijskim hrvatskim događanjima u mjestu, u župi, na raznim državnim događanjima, kao i na programima Hrvatske televizije. Matica slovačka Ilok imala je priliku predstaviti se i publici u inozemstvu. U Slovačkoj, Češkoj, Belgiji, Norveškoj, Poljskoj i Srbiji. Matica slovačka Ilok predstaviti će nam se zajedničkom pjesmom Iločki Slovaci, koja je autorskom pjesmom Željka Lomjanskog, Hej hoja hoja, u izvedbi muške pjevačke skupine, Čo mam robit, u izvedbi ženske pjevačke skupine, i dječji orkestar sa spletom slovačkih narodnih pjesama. Voditelj skupine Miluška Mudrov, voditelj glazbe Miroslav Činčura. Yeah.
Zamolila bi još samo predstavnika Matice Slovačke Ilok da primi poklon.